Dovršili smo posao. Redoslijed kojim sam ovo radio je da sam prvo ovu ovdje baglamu učvrstio sa rastopljenim ljepilom, pustio da se ohladi, onda sam po toj baglami prije vraćanja ove ovdje plastike nalio još vrućeg ljepila. Uvijek nakon što rastopite vruće ljepilo prije spajanja baglama ili plastike još malo duvaljkom rastopite, jer ono kad padne na hladnu površinu počne odmah da se hladi. To naravno morate biti pažljivi da ne oštetite displej, ne istopite plastiku, kablove. Već ćete se uhodati u ovaj način ako već koristite ovakvo popravljanje. Sami ćete tokom vremena raspoznati šta smijete, šta ne smijete raditi. Kad smo završili lijevu stranu displeja, prešli smo na desnu. Ovdje je ljepilo poprilično dobro učvrstilo, a koliko se sjećam, ova baglama je bila ok, ali ja sam prije stavljanja plastike isto tako rastopio vrućeg ljepila, zaklopio i pustili smo da se ohladi. Sutra na poslu je test ovog, odnosno montiranje na laptop.